Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti mreže TV Zagreb. Prvi krug lokalnih izbora u Zagrebu protekao je u potpunoj dominaciji Tomislava Tomaševića. Kandidat platforme Možemo osvojio je 45% glasova birača, te je malo nedostajalo da već u prvom krugu osvoji gradonačelnički mandat. Protivnik u drugom krugu bit će mu kandidat Domovinskog pokreta Miroslav Škoro, koji je u tijesnoj utrci za drugo mjesto pobijedio dosadašnju obnašateljicu dužnosti gradonačelnika Zagreba Jelenu Pavičić-Vukičević. Izborna je noć u metropoli iza nas. Već nakon izlaznih anketa objavljenih u 19 sati, bilo je jasno da će kandidat za gradonačelnika platforme Možemo, Tomislav Tomašević, osvojiti najviše glasova u prvom krugu. U 21 sat objavljeni su i prvi rezultati u kojima je potvrđeno ono što su izlazne ankete predviđale, veliku prednost Tomislava Tomaševića u prvome krugu. Oko 23 sata, kada je obrađena većina glasova, bilo je jasno da je Tomislav Tomašević osvojio daleko najviše glasova u prvome krugu. Tomašević se tada obratio javnosti. Večeras su građani Zagreba glasno rekli da promjeni. Danas su građani Zagreba glasno rekli da ovaj grad ne pripada interesnoj kliki. Da ovaj grad pripada svima nama koji u njemu živimo, i zato je Zagreb naš. Od Sesveta do Podsuseda, od Brezovice do Podsljemena, ostavili smo u ovoj kampanji srce na terenu. I ovo je rezultat tog rada. Danas smo u Zagrebu napravili 1,5 od 2 potrebna koraka da oslobodimo ovaj grad od korupcijske hobotnice. Potrebno je još samo pola koraka da promijenimo model upravljanja ovim gradom. Da razvijamo Zagreb u skladu sa izazovima i standardima 21. stoljeća i da uhvatimo korak sa drugim europskim metropolama. Mi smo izuzetno zadovoljni, jako smo sretni jer su Zagrepčani i Zagrepčanke pokazali da žele pravu promjenu. To je sada potpuno jasno i ja im se zaista zahvaljujem na povjerenju koje su nam dali i poručujem im da smo mi to povjerenje prihvatili sa velikom odgovornošću. Malo nedostajalo je da platforma Možemo sama osvoji većinu u gradskoj skupštini. Od 47 zastupničkih mjesta osvojili su 23, ali ne sumnjaju da će uspjeti oformiti većinu. Sa svim strankama koje su od centra progresivno na lijevo, koje nisu sudjelovale u ovoj klijentelističkoj hobotnici koja je okovala Zagreb zadnjih 20 godina, mi bismo razgovarali. Tako da ćemo razgovarati i sada. Vidimo da iz SDP-a također već najavljuju da će nas podržati i u drugom krugu, tako da vjerujem da će to biti sve u redu. Sa stabilnom većinom. Istovremeno u stožeru obnašateljice dužnosti gradonačelnika Zagreba Jelene Pavičić-Vukičević vladalo je zadovoljstvo budući da su rezultati još uvijek govorili njoj u prilog, odnosno da će ona biti protivnica Tomaševiću u drugom krugu. Dopustite da u ovome trenutku samo čestitam gospodinu Tomislavu Tomaševiću zbog ulaska u drugi krug. A onda ćemo, kada dođu svi zapisnici, kada dođu sva izvješća i kada se obrade svi podaci, onda ćemo se ujutro posebno obratiti u vezi samog drugog kruga. Kada su biračka mjesta obrađena i glasovi prebrojani, bilo je jasno da će u drugom krugu gradonačelničkih izbora u Zagrebu protivnik Tomislavu Tomaševiću biti Miroslav Škoro. Ja sam uvjeren da ćemo u drugom krugu pokazati da postoji dovoljno razuma, dovoljno pameti da u jednoj argumentiranoj raspravi raskrinkamo to što se zove zeleno-lijeva koalicija. To niti je zeleno, niti je samo lijevo. To je prije svega i nadasve ekstremno lijevo i to će biti zaustavljeno u drugom krugu, tako mi Bog pomogao. Drugi krug izbora za gradonačelnika Zagreba održat će se 30. svibnja, a nakon tog datuma saznaćemo tko će dobiti mandat za gradonačelnika metropole u sljedeće 4 godine. Sisačko-moslavačka županija župana će dobiti u drugom izbornom krugu 30. svibnja. Prema rezultatima prvog kruga, u kojem se za mjesto župana natjecalo 6 kandidata, u drugi izborni krug za župana idu HDZ-ov Ivan Celjak i nezavisni, no uz potporu SDP-a i partnera, Daniel Berdajs.
Na području Sisačko-moslavačke županije glasovati za župana moglo se na 336 biračkih mjesta. Od 139.107 birača s pravom glasa glasovalo je njih 66.697 ili 47,95%. Građani županije odlučili su kako u drugi krug izbora ulaze Ivan Celjak i Daniel Berdajs. Evo, prije svega želim zahvaliti svim stanovnicima Sisačko-moslavačke županije koji su iskoristili svoje biračko pravo i podržali kandidate za općinske načelnike, gradonačelnike i župana. Posebno zahvaljujem biračima koji su prepoznali naš rad, koji su prepoznali novu energiju, drukčije modele, načine rada i koji su prepoznali naš program koji smo predstavili. Također, hvala i političkim protivnicima na relativno korektnoj kampanji i ovim putem pozivam sve dionike da zajednički radimo na boljitku Sisačko-moslavačke županije. Na prvom mjestu nam je obnova. Celjak je dobio potporu 48,57% birača, a Berdajs njih 21,35%. S obzirom na to da iza mene nije stajala cijela vlada, pola sabora, s obzirom da sam ja novo ime u politici, mislim da mogu biti zadovoljan sa rezultatom koji je trenutni, jel? Ušao sam u cijelu ovu igru, dakle, otvorenog svog crveno-zelenog srca, bez fige u džepu, a građani su ti, dakle, koji odlučuju danas o tome što žele i kako žele da izgleda njihovo dvorište u sljedećem razdoblju. Za županijsku skupštinu lista predvođena HDZ-om dobila je 45,61%. Pred Petrincima je još jedan krug glasanja, a birači između HDZ-ove Magdalene Komes i aktualnog gradonačelnika Darinka Dumbovića iz Reformista. Klinac je također u drugi krug, no u njega neće dosadašnji gradonačelnik Stjepan Kostanjević. Inače, povjerenje birača među ostalim u prvom krugu dobio je načelnik općine Martinska Ves Stjepan Ivoš, dok će u drugi krug morati dosadašnji načelnik općine Nelekenik Ivica Perović. U Zagrebačkoj županiji karte su još otvorene. Za čelnu osobu u drugom izbornom krugu borit će se aktualni župan Stjepan Kožić i SDP-ov kandidat Mihajl Zmajlović. Sveta Nedjelja i Velika Gorica su izabrali gradonačelnika u prvom krugu. Još uvijek nije gotova bitka za čelnu osobu Zagrebačke županije. Aktualni župan Stjepan Kožić osvojio je gotovo 45% glasova, dok je njegov protivnik SDP-ov Mihajl Zmajlović na 29%. Žitelji Zagrebačke županije župana će izabrati u drugom izbornom krugu 30. svibnja. Jasna je situacija u Svetoj Nedjelji. Dario Zurovec dobio je ogromnu podršku svojih sugrađana, gotovo 65% glasova, i pobijedio je u prvom krugu. Pobjedu u prvom krugu osigurao je i HDZ-ov kandidat za gradonačelnika Velike Gorice, Krešimir Ačkar. Velikogoričani su s 50,1% glasova odlučili da će iduće 4 godine grad zrakoplovstva voditi upravo Ačkar. Vrlo jasno je i u Ivanić gradu. HDZ-ov Javor Bojan Leš osvojio je više od 69% glasova i time osigurao još jedan gradonačelnički mandat. Općinu Križi dalje će voditi Marko Magdić, kandidat stranke Fokus, dok je u općini Krašić pobjednik bio poznati prije izbora. Josip Petković Fajnik osvojio je još jedan načelnički mandat. Svi dosadašnji gradonačelnici gradova Bjelovarsko-bilogorske županije pobijedili su u prvom krugu lokalnih izbora, no bitka za župana nije riješena. Naime, 30. svibnja građani će odlučivati između Damira Bajsa i Marka Marušića. Svi dosadašnji gradonačelnici gradova Bjelovarsko-bilogorske županije bez imalo su problema već u prvom krugu lokalnih izbora pomeli konkurenciju. Najbolji rezultat, čak 67% glasova birača, postigao je bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak. S jedne strane nam je drago, a s druge strane nas to strašno obvezuje za sve ono što dolazi. Sljedeće 4 godine, tj. Ove 4 godine su građani definitivno više nego što smo mi očekivali, honorirali sav naš trud, angažman, energiju koju smo pružali kako bismo pokrenuli Bjelovar. Definitivno su Bjelovarčani to primijetili. Primijetili su da je Bjelovar danas sasvim jedan drugačiji grad nego što je bio prije 4 godine. A ono što je najbitnije, mi tvrdimo da najbolje za Bjelovar tek dolazi. Sva svoja obećanja većinom smo ispunili i to su građani vidjeli i zato su nam povjerili ovako veliko povjerenje u vidu glasova. A obvezuje, jako obvezuje, osjećam već sad veliki teret na svojim leđima, vjerujem i Igor isto tako, podrška više nego što je bila očekivana,
ali mi smo spremni uhvatiti se i s tim u koštac i napraviti puno više nego što smo napravili u ove 4 godine. I dok su poznati pobjednici izbora za gradonačelnike, nastavlja se bitka za čelnu osobu Bjelovarsko-bilogorske županije. Damir Bajs, ispred Damir Bajs nezavisne liste i koalicije stranaka, osvojio je 38,55% glasova, dok je kandidat HDZ-a i HSLS-a Marko Marušić osvojio 36,63% glasova. Zahvaljujem svim glasačima koji su izašli i glasali. Naravno, zahvaljujem prvenstveno na onima koji su glasali za mene kao župana, ali i za moju županijsku listu. Za 2 tjedna će se ponovo otvoriti birališta, kako za županiju, tako i za mnoge gradove, odnosno općine. Ja bih rekao da ćemo od sutra raditi i na nečem drugome. A to je na kupljenju potpore, kada govorimo o kandidatima koji nisu prošli. Vjerujem da ćemo biti razgovore sa nizom stranaka i da ćemo zajedno vidjeti kako možemo u drugom krugu poraziti HDZ. Na čiju potporu računate? Ja računam na potporu, dakle, svih onih stranaka koje su bile u izborima, a koje ovog trenutka nisu prošle, i vjerujem da ću tu potporu i dobiti. I dok je Damir Bajs bio raspoložen za razgovor s medijima putem kojih je zahvalio biračima na glasovima, njegov protukandidat, HDZ-ov Marko Marušić, organizirao je konferenciju za medije, no samo nekolicinu njih. Mreža TV te nekoliko drugih medija ostali su uskraćeni za informacije iz stožera HDZ-a, a nakon što smo stupili u telefonski kontakt s kandidatom Marušićem, ponudio nam je telefonsku izjavu, a zatim prekinuo vezu. Na daljnje pozive nije odgovarao. Treba reći kako su brojni birači na ovim izborima ostali iznenađeni. Naime, zabilježeni su slučajevi gdje su članovi biračkih odbora nudili samo jedan ili više listića. To se očito dešalo u cijeloj Hrvatskoj, Dalmaciji, Zagrebu, pa i našoj Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Mi smo dali niz prigovora na takvu praksu, jer zapravo ispada da ti listići, ne zna se da li su pribrojeni ukupnom broju listića za županijske izbore, ili se radi prvenstveno o županijskim, dakle, listićima, ili ne. Međutim, to ćemo uskoro ustanoviti. Znamo ljude koji nisu dobili te listiće, pa će se lako utvrditi da li su izbori regularni ili nisu. Što se tiče županijske skupštine, Damir Bajs nezavisna lista osvojila je najviše glasova birača. U općinama također nije bilo previše iznenađenja. Načelnici su mahom osvojili većinu glasova birača i nastavljaju mandate. Građani Kutine i Novske već su u prvom krugu lokalnih izbora pokazali koga žele na čelu svojih gradova. Većina Kutinčana tako želi dosadašnjeg gradonačelnika Zlatka Babića, koji predvodi koaliciju Svi zajedno za Kutinu. I velika većina Novljana pokazala je da ne želi mijenjati gradonačelnika, pa će taj zapadnoslavonski grad i sljedeće 4 godine voditi HDZ-ov Marin Piletić. Kutinu i Novsku sljedeće 4 godine vodit će isti ljudi. Kutinu HDZ-ov Zlatko Babić, a Novsku njegov stranački kolega Marin Piletić. Građani su u tim gradovima rekli svoje i već u prvom krugu podržali navedene kandidate s njihovim programima. Zlatko Babić u Kutini je od 4 kandidata dobio najveću podršku te na kraju osvojio 56,6% glasova. U Kutini sam ja pobijedio u prvom krugu. To je nekoliko pokazatelja. Prvo, to je evo praktički da sam dobio plus i ja kao gradonačelnik, moji koalicijski partneri, cijeli moj tim za ovaj moj rad, naš rad u protekle 4 godine, i to me jako veseli. Drugo što je to pokazatelj isto da prvenstveno ovo što je kampanju imao SDP gdje je širio govor mržnje i neistine i tako dalje, da to ipak kod našeg sugrađana i kod našeg glasačkog tijela ne prolazi. Babić je zahvalio svim biračima na prilici da grad vodi i sljedeće 4 godine. To je i određena obveza da nastavimo i dalje raditi kao što smo radili u proteklom mandatu, odnosno da eventualno i damo još bolje rezultate. Što se tiče rezultata za Kutinsko vijeće, Babićeva koalicija i tamo ima većinu, 11 vijećnika. SDP će ih imati 5, koalicija DP i MOST 2, te HSS 1 vijećnika. Na kraju recimo kako je u Kutini na izbore izašlo malo više od 44% birača. Kada govorimo o rezultatima u Novskoj, od 3 kandidata za gradonačelnika, pobjednik Marin Piletić osvojio je gotovo 64% glasova. I ovi lokalni izbori u Novskoj pokazali su da se radi ljubav prema svom gradu isplati. Unatoč tome što smo 4 godine imali kontinuirane obmane, laži i podvale od strane dijela oporbe, mi smo ustrajali u tome da Novska definitivno bude najveće gradilište na području Sisačko-moslavačke županije. To isto obećajemo i do 2025. Novljani su odlučili da definitivno
ova koalicija Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatske seljačke stranke zaslužuje povjerenje građana. Ovaj rezultat zaista nas je od srca i razveselio, ali i obvezao da definitivno već od sutra u ponedjeljak prionemo poslu i nastavimo sa svim našim uspjesima. Te uspjehe u Novskoj olakšavat će i situacija u Novljanskom vijeću. Od 15 vijećnika koalicija HDZ-HSS imaće 10 vijećnika. DLS i DP 3 vijećnika, SDP i HNS 1 vijećnika, koliko će imati i koalicija HSP-HSU. Izlaznost birača u Novskoj na ovim je izborima bila 46,32%. U drugi krug izbora za gradonačelnicu Siska idu aktualno gradonačelnica SDP-ova Kristina Ikić-Baniček i kandidatkinja HDZ-a Željka Josić. Na izbore je u Sisku izašlo gotovo 47% birača. Sišćani su na izborima imali priliku birati na 69 biračkih mjesta. Pravo glasa imala su 38.674 birača. Na izborima je pristupilo njih tek 18.138. Sišćani su mogli birati između 5 kandidata, no u drugi krug idu SDP-ova Kristina Ikić-Baniček i HDZ-ova Željka Josić. Zadovoljstvo mi je da je velik broj Sišćana usprko svim nedaćama koje su nas zadesile i prošle i ove godine iskoristilo svoje demokratsko pravo biračko i izašlo danas u velikom broju. Drago mi je da toliko ljudi dijeli moju brigu i ljubav prema gradu i da im je stalo da izaberu najbolje za Sisak i za županiju sljedeće 4 godine. Prema sadašnjim rezultatima nisu do kraja svi došli, ali ide se u gradu za drugi krug. Očekujem sljedeća 2 tjedna još kampanje da mobiliziramo i zadnjeg birača i da se ljudi prije svega prisjete svih dobrih rezultata u proteklih 8 godina i da mi omoguće da nastavimo dalje, da zajedno obnovimo Sisak i da ostanemo svi živjeti u našem gradu i privučemo još dodatne ljude ovdje. Ikić-Baniček dobila je potporu 7174 birača ili njih 39,55%. Za doktoricu Josić glasalo je 6097 birača ili njih 33,61%. Ali ovo je samo još jedan dobar pokazatelj da su naši sugrađani ovim putem pokazali koliko traže i oni promjene i koliko su nezadovoljni sadašnjom vladavinom gradske vlasti. Drago mi je da su sugrađani prepoznali nas i mene kao kandidata i našu listu za gradsko vijeće, jer time smo stvarno pokazali da imamo kvalitetan program, da smo došli do svojih birača, do svojih sugrađana, Sišćana i Sišćanki, i da možemo doista stvoriti Sisak u jednom novom ruhu i da taj Sisak ima budućnost. Najviše glasova za Sisačko gradsko vijeće dobila je koalicija predvođena HDZ-om 33,90%, slijedi SDP-ova koalicija s 31,29%, potom kandidacijska lista grupe birača Bojan Dedasović 12,34%, Domovinski pokret 7,31% i kandidacijska lista grupe birača Zoran Certić s osvojenih 6,91% glasova. Gotovo 56% birača koji su izašli na izbore u gradu Popovači odlučili su da će Popovača gradonačelnika za sljedeće 4 godine dobiti u drugom izbornom krugu za 14 dana. Građani Popovače tada će birati između dosadašnjeg gradonačelnika HSP-ovog Josipa Miškovića te HDZ-ovog Romana Rosavca, koji je protekle 4 godine bio zamjenik Sisačko-moslavačkog župana, a u sljedećem razdoblju želi voditi Popovaču. HSP-ov kandidat za gradonačelnika Popovače i aktualni gradonačelnik Josip Mišković u prvom je krugu dobio nešto više od 43% glasova birača koji su izašli na izbore, dok je HDZ-ov kandidat Roman Rosavec dobio nešto manje od 38% glasova izašlih birača. Popovače i građane tog grada stoga za 14 dana očekuje drugi krug izbora. Mi smo to na neki način i očekivali. Smatrali smo da su građani prepoznali tim koji vodi, koji je pripremao ove izbore, odradili smo svoj posao i evo, hvala svima još jedanput koji su izašli. Negdje oko 300 glasova prednosti nam daje za to da možemo reći da smo najbolji u prvom krugu. Mislim da je naša pobjeda u ovom času i naša prednost zato što smo spriječili krađu glasova. Ono što se i u predizborno vrijeme činilo da će tako biti, da ćemo ići u drugi krug. Tako i to je, evo aktualni gradonačelnik i ja ulazimo u drugi krug, teško je nekoga maknuti s vlasti, a još teže
doći na vlast, ali evo, ovaj sami pokazatelj da su ljudi spremni na promjene. Biće još ovih dva tjedna radnih, napetih i evo, očekujemo pozitivan ishod nakon dva tjedna. Za koga će od kandidata biti pozitivan ishod za dva tjedna vidjet će se 30. svibnja. S druge strane, poznato je kakva će biti situacija u Popovačkom vijeću, koja nikome ne daje apsolutnu većinu. Koalicija HDZ-HSU tako će u vijeću imati 7 vijećnika, koalicija HSP-HSLS-DP 6 vijećnika, dok će SDP i Centar imati 2 vijećnika. Na kraju recimo kako je u Popovači na izbore izašlo nešto manje od 56% birača. Slijedi pregled kratkih vijesti. Uskoro počinje projekt rekonstrukcije državne ceste D5 između Grubišnog polja i Velikih Zdenaca zajedno sa svom pratećom infrastrukturom, poručuju iz grada Grubišnog polja. Izvođač radova će, kako kažu, biti uveden u posao kroz mjesec dana, a treba reći i kako je ovaj kapitalni projekt vrijedan oko 50 milijuna kuna. Iz Grubišnog polja dodaju i kako će Hrvatske ceste u zoni malog i srednjeg poduzetništva izgraditi nadcestariju, koja će omogućiti kvalitetno i brzo održavanje prometnica. Domaću hranu, začine i cvijeće mogu uzgajati i ljudi izvan sela. Projekt urbanih vrtova omogućuje zaljubljenicima u vrtlarstvo da se svojim hobijem bave i usred grada. Najnovi urbani vrt niknuo je u 3 godine starom naselju Podbrežje na rubu Sigeta u Zagrebu kao prvi sadržaj u nekoliko stambenih zgrada. Korisnici vrtova već imaju plan što će posijati. Biće svega od domaćeg sjemena. Mama mi je iz Slavonije pripremila domaće sjeme, od graha, graška, mahuna, salate, imam veći paradajz, paprika, tikvice, u biti sve paprika, ljuta, crvena, babura i tako razno, i puno cvijeća. Kako sam iz Slavonije, radila sam vrt u Slavoniji, na Klari. Sad sam se kako tu stanujem, preselila tu vrt i evo, imam iskustva. Novi vlasnici vrtnih parcela uz ugovor o korištenju dobili su od grada Zagreba i priručnik koji će im pomoći kako se ekološki brinuti o svojim novim sadnicama. Završen je 6. krug prijava za subvencioniranje stambenih kredita. Zaprimljeno je 4739 prijava, od čega je obrađeno njih više od 2000. 60 zahtjeva je na dopuni, 5 je odbijenih, dok su 3 podnositelja odustala. U Ministarstvu prostornog uređenja ističu kako su obitelji prepoznale ovu vladinu mjeru kao kvalitetnu. O njenoj uspješnosti najbolje govori podatak kako je u 4 godine provođenja odobreno ukupno više od 17.500 subvencija. Završen je 6. krug podnošenja prijava za stambene kredite. Zaprimljeno je 4739 prijava, od čega je obrađeno njih više od 2000. 60 zahtjeva je na dopuni, 5 je odbijenih, dok su 3 podnositelja odustala. 2066 zahtjeva je odobreno, istaknuo je državni tajnik u Ministarstvu prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Prema životnoj dobi, prosječno je 33 godine životna dob onih koji se javljaju i mjesečni anuitet 390 eura je prosjek. Najviše zahtjeva je zaprimljeno bilo i ove godine u gradu Zagrebu i to 620 zahtjeva, zatim slijede županije i gradovi Osijek i Split. Preko 100 zahtjeva. U Ministarstvu prostornog uređenja ističu kako su obitelji prepoznale ovu vladinu mjeru kao kvalitetnu. O njezinoj uspješnosti najbolje govori podatak kako je u 4 godine provođenja odobreno ukupno više od 17.500 subvencioniranih kredita. Ono što je standardno da subvencija ovisi o indeksu razvijenosti grada iz kojeg se građanin javlja, i iznosi od 30% u najrazvijenijima, dakle u gradu Zagrebu je subvencija 30% anuiteta, a u slabije razvijenim gradovima je do 51%. Dakle, raspon je od 30 do 51%.
Vlada je za ovaj poziv predvidjela 50 milijuna kuna, a ako taj iznos neće biti dovoljan, osigurat će se dodatna sredstva. Za sada je sa 4700 zahtjeva to zapravo iscrpljeno. Vidjet ćemo kako će se razvijati, kakva će biti gospodarska situacija s obzirom i na stanje sa COVID-om i na stanje sa potresom. Dakle, imamo dva velika udara na naš proračun. Da li će biti mogućnosti da se osiguraju dodatna sredstva za jesen i o tome ćemo pravovremeno i na vrijeme cjelokupno građanstvo informirati. Od početka provođenja iz državnog proračuna je za ovu mjeru isplaćeno oko 430 milijuna kuna. Došli smo do kraja današnjih vijesti, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti, ostanite s nama i pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.